Njemačkoj, Sisačka tehnička škola nije dugo čekala kako bi predstavila još jedan zanimljiv projekt. Ovoga puta nositelji su i koordinatori projekta skraćenog naziva CNC&IT. Projekt, odnosno razvoj novih proizvoda proizvedenih na CNC strojevima, njegovo praćenje putem web stranice i projektiranje multimedijskih nastavnih materijala rezultirati bi trebao izradom suvenira na CNC strojevima. Mi bi zapravo htjeli putem ovakvog jednog međunarodnog projekta prezentirati našu regiju, grad Sisak, i kao tihog partnera smo uzeli Diocezanski muzej, koji je zapravo novi muzej pri biskupiji Sisak, koji ima zapravo dosta veliko iskustvo u izradi takvih suvenira. Usvajanje novih vještina i njihova primjena u podučavanju kroz Leonardo da Vinci projekt partnerstva u sklopu programa za cjeloživotno učenje trajati će 2 godine. Uključene su 4 partnerske srednje stručne škole iz Poljske, Slovenije, Turske i Hrvatske, te 3 partnera iz svijeta rada, 2 iz Španjolske i 1 iz Slovenije. Imamo u projektu ukupno 7 partnera, vrijednost projekta oko 140 tisuća eura iz 5 europskih država, jednom riječu pravi europski projekt. Provedbom projekta, koji će završiti u srpnju 2015. želi se podići i svijest o nužnosti suradnje između ljudi iz različitih zemalja, različitih profesija i različitih razina znanja i iskustva.